Žabac, većina Loj večeri, Eurosonga 2006. Dobili smo novi posao, zaposlili smo se ovdje. Specijalni zadatak večeras, radimo kao... Na rasvjetu radimo. Na rasvjetu. Znači, mi smo zaduženi za rasvjetu, ovdje smo tri dana i... tu smo sedam dana. Tu smo već sedam dana. Ja mislim da smo dobro ovo izorganizovali i mi smo zaduženi za rasvjetu večeras. Dakle, javite nam da li vam se sviđa ova rasvjeta ovdje koja vi. Idemo, iza nas grupa Lordi i Finci, specijalni efekti samo od Stonoge i Žabca, samo za vas večeras. Idemo s njima malo gore, pokaži Lordije malo.